u nedelju smo krenuli sa zvanično sa trenzima, ekipa je imala 4. i 5. januara testiranja koje su obavili u zavodu za medicinu u Novom Sadu i na našu sreću za sada svi su zdravi, spremni kako to već biva na početku priprema, odradili smo dva uvodna treninga, danas nastavljamo po planu i atmosfera je naravno dobra, imali smo praznike, ja koristim i ovu priliku da čestitam svima i pristalicama TSC-a, navijačima i svim ljudima srećne praznike, Novu godinu Božić. I... Okupili smo se sa jasnim ciljevima za novu polusezonu. U fazi smo uvodnog dela rada i što se tiče taktike i fizike i iskoristit ćemo ovih ovdje još tri dana da odradimo sve što je potrebno i što se tiče testiranja, da, da vidimo jasno u kakvom su stanju igrači, da bi mogli da napravimo i neke individualne programe i organizujemo dobro mikrocikluse za, za cijele pripreme jer znamo koliko su važne ove pripreme kao i svake i koliko treba da nam donesu u ovoj polusezoni, tako da mislim da su igrači svesni toga i u dobrom raspoloženju smo započeli rad. Prelazni rokovi su živa stvar, svašta se dešava, u principu mi imamo neki plan, treba da ode iz kluba pet ili šest igrača, za sad su otišli, otišao je Zec, kao što se zna na kraju ove polusezone, otišao je Rajković i Marsenić dobili smo pojačanje u vidu Škuletića, imamo pregovore sa još dva igrača, imali smo negde malo viška igrača i pokušat ćemo da svedemo ovaj spisak igrača na 20, 21 i tri golmana. Priključili smo neke omladince, neke mlade igrače prvom timu da osete rad sa nama, da ih mi vidimo kako se snalaze u ovom okruženju. To su Šušnjar, Golman Amidžić i ovaj Čarapić koji je bio na pozivnicu u Žarkovu. Oni su tu sa nama na početku pa ćemo vidjeti ovaj dalje kako će se oni razvijati. I ovaj kompletirali smo stručni štab. Stigao je novi asistent, to je Dobrimoje Mutavđić koji je je osam godina radi u Voždovcu i on je sa nama u, ovoj, u, ovoj, u nastavku sezone i mislim da će nam pomoći svojim radom i iskustvom da budemo bolji. U petak idemo na dvonedeljne pripreme za Tursku, zakazane su četiri utakmice, četiri utakmice ćemo imati tamo tokom, tih, tokom te dve nedelje. 18. sa Homvedom, 21. sa Karabagom iz Azerbeđana, 24. sa Astanom iz Kazahstana i 27. dan pred povratak sa Dacom Dunajska sreda i to su četiri utakmice tamo. Kad se budemo vratili u Srbiju imat ćemo generalnu probu tamo negde 4. ili 5. februara protiv Voždovca i naći ćemo još jednog rivala kako bi svi igrači imali po 90 minuta pre početka sezone.